Nakon 15 godina radnog iskustva s mlađim dobnim uzrastima, nogometna akademija Bubamara iz Prečkog odradila je svoj 12. međunarodni nogometni turnir, ovoga puta pod nazivom Vox Electronic Cup. Usprkos svim mogućim poteškoćama, snaga volje i sportskog duha Stipe Tokića i cijele njegove ekipe pokazala je da se može na trenutak zaboraviti što nas sve okružuje. Samo nogomet, igra i druženje može okupiti ovoliko djece iz svih krajeva našeg okruženja, iako smo primijetili da nije bilo momčadi iz Italije, koji su proteklih godina dolazili sa 4 do 5 momčadi, nije bilo protač prijateljske akademije iz Londona, nisu došli uvijek dragi Makedonci, nije bilo Mađara, Srba, no svejedno zavidan broj djece osjećao se ponovno slobodno. Ovo je 12. međunarodni Bubamara kup. Evo, prošle godine smo imali u jednom skraćenom obliku, ali ove godine imamo 52 momčadi iz 4 države. Nije kao prije. Prije ove korone smo imali 11 država i htjeli smo ići prema gore, ali vjerujem da i ovo je jedan novi početak i da ćemo nastaviti tamo gdje smo stali, a to je da se djeca druže, uživaju, sklapaju nova prijateljstva s djecom iz drugih klubova i drugih država. Stvarno se zavidan broj klinaca okupio, zavidan broj klubova, trenera, svega. Pa je, evo, to je neka naša tradicija da svake godine se ovdje malo podružimo, popričamo, razmijenimo neka iskustva kako rade i drugi klubovi, kako rade i druge škole iz drugih mjesta i država. I ujedno ovo je turnir koji je razvojnog karaktera, znači da se razvija igra, nema napucavanja od gola do gola i malo je specifičan sustav natjecanja, nije toliko stresan za djecu jer nema direktnog ispadanja, nego igraju svi do kraja. Pa je, bilo je super, ne? Mi tražimo uvijek neke takve moćne turnire, tako da igramo sa dobrim momčadima, tako da smo treto, četvrtu godinu smo već na turniru Bubamara, tako mislim da je svaku godinu bolje i čestitam organizatorom i upam da vidimo se sljedeću godinu. U finalnoj utakmici 2011. godišta Nacional Sofija pobjedio je Osijek 3-2, dok je za treće mjesto Zagreb bio bolji od Dinama 5-4. U konkurenciji malo starijih 2010. godište prvo mjesto pripalo je nogometnom klubu Zagreb. Druge su bile Sesvete, a treći Nacionali Sofije. Pa dosjetio sam se kako opstati zapravo, jel? Vrlo teško opstati danas u sportu, posebno u nogometu, jer mi smo navikli putovati, igrati turnire na visokom nivou, a sada smo došli do te situacije da zapravo djeca neka ni ne žele više igrati nogomet, jer su bila dosta dugo doma za vrijeme korone i sad ih ponovo moramo animirati da se izađu na vanjske terene, da igraju nogomet i da se druže, da nastave tamo gdje su stali. Sad radim uvijek je lako bolje, ne? Ali ja u biti mislim da radimo vrlo dobro. Uvijek će biti nešto da je loše, ali to ispriva, probamo da popravljamo i trudimo se zbog djeca i mislim da radimo super. Treba reći da su svi jedva čekali da se pokrenu ovakvi turniri, jer u periodu bez aktivnosti dosta djece odustalo od sporta i našlo se na čudnim prekretnicama. No ovakvi entuzijasti ponovno nas vraćaju u život, što ovim klincima znači jako puno. Pa isto, i oni se vesele da mogu doći negdje odigrati turnir, da djeca malo napuste svoj kraj i da igraju s djecom iz različitog područja. Evo prilika, djeca iz Splita dolaze u Zagreb, iz Slavonije, Osijeka, iz Vinkovaca. Tako da i njima je falilo tog druženja. Ja vjerujem da u budućnosti će se situacija popraviti, da će biti puno bolje i da ćemo se moći napokon družiti i igrati kako spada. Istina da ništa je. Ovi klinci bili su 6 mjeseci bez treninga, znači sad mislim da se pozna, nemoguće na ovom turniru, ali vidi se ovih 6 mjeseci da nije bilo fudbala, nije bilo treninga, tako da moramo negdje to da nadoknadimo. Ono što je najvažnije kod ovakvih turnira je da te prepozna lokalna zajednica u kojoj živiš i radiš, ne da se priča, već da se djeluje. Jer ovo je baza za sve, ne samo sport, već i kasnije u životu. A svaku uloženu kunu ovi klinci vratit će višestruko. Grad Zagreb ovoga puta šaptom je pao već na prvoj stepenici. Pa ove godine, nažalost, još nismo dobili nikakvu potporu od grada Zagreba vezano za Bubamara Cup. Što se tiče sponzora, isto tako ostali smo bez sponzora. Ni oni koji su davali nekakve slatkiše za djecu nisu nam ništa pomogli. Ja vjerujem da i ova korona je utjecala na dosta toga.
i nadam se da će sljedeće godine već biti puno bolje, ali evo, mi smo smogli snage i energije zahvaljujući nekolicini ljudi u ovom mom timu, pa smo sami preuzeli troškove organizacije ovog Bubamara kupa i uz pomoć jednog prijatelja uspjeli smo organizirati ove godine. Stipe, neka poruka za kraj, što očekuješ? Što više sporta, što manje korone i sjedenja za televizorima i za mobitelima, i vjerujem da će biti puno više zdravih ljudi, zdravije djece u budućnosti.